Dobar dan! Ovo je predavanje iz filozofije za četvrti razred. Tema predavanja je znanost kao smjena paradigme. Kroz prezentaciju će vas voditi David Karasman. Prije početka, evo par kratkih uputa za rad. Za što uspješnije praćenje ovog predavanja, bit će vam potrebno sljedeće. Pripremite bilježnicu. Tijekom predavanja bit će vam potreban pristup internetu. Bilo bi dobro kada biste mogli koristiti mobitel ili tablet kako biste pristupali dodatnim sadržajima. Kada ćete pristupati dodatnim sadržajima i rješavati zadatke, zaustavite video kako biste u miru promislili i riješili zadatak. Zadatke koje ste riješili pošaljite svojem nastavniku na način na koji ste to prethodno dogovorili. Tema našeg današnjeg predavanja je, općenitije rečeno, razvoj znanosti, odnosno jedna specifična teorija koju je razvio Thomas Kuhn, u kojem se znanost razumije kao, ili razvoj znanosti razumije kao smjena paradigme. No, kako bismo došli do te teorije, pokušamo promisliti i samostalno odgovoriti na neka pitanja. Prvo pitanje, kada je započela znanost? Možemo li dati neki konkretni, jednoznačni odgovor na ovo pitanje, datum od kojeg možemo pratiti početak znanosti? Je li Aristotel bio znanstvenik? Ako pogledate Aristotelove teorije, one su vrijedile jako dugo vremena. Jesu li te teorije bile znanstvene? Može li se govoriti o jednoj znanstvenoj istini? Kakav je utjecaj društvenih okolnosti na razvoj znanosti? Utječe li društvo na razvoj znanosti? Je li znanost nešto što se može razumjeti i promatrati izvan tih društvenih okolnosti u kojima nastaje? Te na koncu, je li osobnost znanstvenika nešto što je relevantno za razumijevanje nastanka nove teorije? Treba li u promišljanju znanosti ili u promišljanju razvoja znanosti uzimati u obzir i osobu koja je dovela ili predložila novu teoriju, samu osobu znanstvenika? Danas ćemo pokušati vidjeti kako se razvijalo razumijevanje povijesti znanosti, te kako je ono dovelo na koncu do Thomasa Kuhna i njegove teorije o razvoju znanosti. Kada trebamo reći što je to početak znanosti ili kada započinje znanost, onda se uglavnom novovjekovna znanost povezuje u sljedeća imena. To su Nikola Kopernik. Zbog čega Nikolu Kopernika smatramo znanstvenikom, odnosno onim s kojim započinje novovjeka znanost? Sljedeći je Galileo Galilei. Zbog čega je on onaj kojeg ćemo staviti na početak novovjekovne znanosti? I naravno, Isaac Newton, kojem je navodno pala jabuka na glavu, je onaj kojeg ćemo definitivno staviti na početak novovjekovne znanosti. Zašto njih smatramo znanstvenicima? Odnosno, zašto njih smatramo onima s kojima započinje suvremena znanost? Možda ste dijelom površno dobili usput i odgovor na to pitanje u nastavi fizike, možda u nastavi filozofije. Danas ćemo vidjeti zbog čega bi se moglo smatrati njih značajnim za suvremenu znanost, odnosno kao one s kojima započinje suvremeno novovijeka znanost. Do sada smo se već susreli s logičkim pozitivizmom. Kao što vam je poznato, logički pozitivizam je odigrao bitnu ulogu u filozofskom interesu ili razvijenju interesa filozofije za znanošću. No, jednako tako i u promišljanju metoda, znanstvenih metoda, ali i razmišljanju o tome kako uspostaviti jedan siguran dokaziv sustav znanosti. Dakle, logički pozitivizam je krenuo od toga, od svoje tvrdnje, kako je znanost sustav tvrdnje. Kako je znanost jedan čisti sustav, i to se pokazalo da je više želja nego što je to realnost s kojom se susrećemo u znanosti. Možda najbolji primjer za to je jedna, navodno, Einsteinu pripisana izreka kako je znanstvenik oportunist, kako znanstvenik u susretu s problemima nema pretjerano niti vremena niti mogućnosti primjenjivati logički razrađene metode
kakvi nudi logički pozitivizam, već pokušava riješiti naprosto problem. Drugi mogući pristup koji se tu pojavljuje i koji kod razvoja znanosti pomalo dovodi u pitanje ovu pozitivističku sliku razvoja znanosti, koja gotovo da preuzima jedan prosvjetiteljsku viziju znanosti u kojoj se znanost kontinuirano razvija i naprosto jedna ideja služi kao temelj za daljnju, a to je teorija o međusobnoj nesumjerljivosti znanstvenih teorija. Odnosno, same teorije žive kao jedinstvene cjeline. I teško je usporediti, ili čak nemoguće usporediti, jednu teoriju sa drugom teorijom. Kako biste možda bolje uvidjeli o čemu se radi, pročitajte jedan kratak tekst iz knjižice Filozofija znanosti Srđana Lalasa i Tihomira Vukelje, u kojoj se upravo govori o tom aspektu nesumjerljivosti znanosti. Nakon što pročitate tekst koji se nalazi na poveznici, odgovorite na sljedeća pitanja. Jesu li isti pojmovi korišteni u različitim teorijama doista istog značenja? Je li moguć dijalog među predstavnicima različitih teorija? Objasnite svoju poziciju. Vratimo se dakle već spomenutom imenu Nikole Kopernika. Nikola Kopernik je poznat po svom dijelu De revolutionibus orbium celestium, ili o kretanju ili revoluciji nebeskih sfera. Dijelo iz 1543. koje je revolucionarno, mada u imenu ima revolucije, ne radi se naravno o istoj revoluciji, revolucionarno zbog toga što predlaže heliocentrički sustav kao onaj kojim će se objasniti kretanje nebeskih tijela, za razliku od dotada opće prihvaćenog geocentričkog sustava. Ovaj heliocentrički sustav je već bio poznat u Antici i Aristarh je već zastupao nešto slično, ili barem spominjao. I sad, zbog čega je ovo Kopernikovo djelo o kretanju, o revoluciji nebeskih sfera, tako revolucionarno? Da bismo možda shvatili u potpunosti revolucionarnost tog djela, potrebno je pomalo na drugačiji način zaviriti u povijest znanosti i suočiti se s onim što sam već bio spominjao, a to je razočaranje u viziju znanosti kako nam nudi logički pozitivizam. Za razliku od te vizije znanosti koju nam nudi logički pozitivizam, pri čemu znanost na neki način opisuje svijet koji je neovisan o nama i pritom znanost objektivno opisuje taj svijet, povijest znanosti pokazuje da tu možda ipak postoje i nešto drugačiji elementi, odnosno da ovo Kopernikovo djelo nije revolucionarno samo zbog toga što je omogućilo daljnji napredak znanosti, već i zbog toga što je promijenilo, kunovskim riječima rečeno, paradigmu gledanja na kretanje nebeskih tijela. Jedna od stvari koja nam je potrebno za razumijevanje u čemu se sastoji, za bolje razumijevanje u čemu se sastoji ta Kunova revolucionarnost, odnosno revolucionarnost njegove teorije, u odnosu na prethodnu teoriju razvoja znanosti koju nam je nudila, koju bi se mogla iščitati iz logičkog pozitivizma, potrebno je razumjeti razliku između znanstvenog realizma i antirealizma. Mogli bismo reći da u načelu, kada promatramo stav pojedinih filozofa u odnosu na svijet oko nas, možemo razlikovati realizam i različite oblike antirealizma. S ovim smo se već susreli na razini epistemologije. Možemo pričati o epistemološkim realizmima i antirealizmima ili nekakvim idealizmima. Pri čemu, dakle, kada pričamo o znanstvenom realizmu, onda on ima u načelu barem dvije dimenzije. S jedne strane ontološku dimenziju, na temelju koje bismo mogli reći da svijet koji znanost promatra postoji neovisno od samog promatrača, i epistemološku dimenziju ili aspekt, na temelju kojega bismo mogli reći da možemo doći do nekakve stvarne slike tog svijeta, odnosno da možemo spoznati taj svijet. S druge strane imamo antirealizme koji načelu imaju različite oblike, ovdje sam spomenuo nekoliko, na primjer instrumentalizam, koji polazi od ideje kako su znanstvene teorije u stvari samo instrumenti kojima objašnjavamo ili predviđamo događaje u prirodi i na temelju toga ih smatramo ispravnim ili ne. S druge strane,
konstruktivizam, koji u stvari teorije promatra kao i znanstveno znanje kao konstrukciju znanstvene zajednice, ili konvencionalizam, koji smatra da je u stvari naše razumijevanje svijeta, naše razumijevanje prirode, koje nam se čini kao da je razumijevanje objektivne prirode, u stvari proizvod ljudske konvencije, na temelju kojeg se vrši odabir toga što će se uopće uzeti kao relevantno. E sada, ako promatramo ovu realističku viziju znanosti, onda u njoj doista znanost se može promatrati kao ona koja naprosto napreduje u svom razvoju. S druge strane, kako dolazi do laganog razočaranja s onim što nam nudi logički pozitivizam, polako se kreće u ovom drugom smjeru i stvari vidjet ćete kako Kuhnovo djelo Struktura znanstvenih revolucija nudi jednu pomalo antirealističku sliku ili priču o samoj znanosti. Dakle, kao što sam već spomenuo, Thomas Kuhn i njegovo djelo Struktura znanstvenih revolucija iz 1962. godine predstavlja doista prekretnicu ili jednu revolucionarni pomak u razumijevanju razvoja znanosti. Sam Thomas Kuhn je bio po svojoj temeljnoj edukaciji teorijski fizičar, da bi polako nakon, ili za vrijeme doktorata već, teorijskoj fizici pokazao interes za povijest znanosti i za razvoj znanosti. Neke novosti koje nam donosi njegovo djelo Struktura znanstvenih revolucija jesu sljedeće, da u stvari nema nekakvog linearnog razvoja znanosti, što bi značilo da znanost se ne razvije naprosto kumulativno, tako da se na jedan dio znanstvenih otkrića i razumijevanja grade nova, već predlaže jedan drugačiji koncept razvoja znanosti koji pretpostavlja kako se znanost razvija kroz niz revolucija. Revolucija, koja već, kao što smo bili tamo spomenuli, nalazi se u naslovu Kopernikovog djela, pri tome tamo znači revolucija ili obilazak Zemlje oko Sunca, ovdje tu ima nešto drugačije značenje. Revolucija se ovdje razumijeva kao korjenita promjena. I to prije svega promjena paradigme. Vidjet ćemo kasnije što se podrazumijeva po tom paradigmom. Jedna od prvih značajnih revolucija za razvoj suvremene znanosti je Kopernikanska revolucija, koja vam je još poznata po tome što Kopernik, kao što smo već spomenuli, predlaže heliocentrički sustav kao alternativu geocentričkom sustavu. Ovu alternativu predlaže naprosto zbog toga što je postojeće objašnjenje kretanja nebeskih tijela koje stavlja Zemlju u središte proizvodilo previše komplikacija, recimo to tako. Odnosno, trebalo je na desetke različitih kružnica kojima bi se opisalo to kretanje nebeskih tijela. Dok ono što nalazi kod Aristarha i što sam predlaže nudi jedan posve daleko jednostavniji koncept kretanja nebeskih tijela. Dakle, slika razvoja znanosti koja je bila prisutna prije pojave Kuhnovog djela unutar same znanosti, kako je znanost sama razumijevala svoju povijest, je uglavnom bila prikazana udžbenički, odnosno to je onaj prikaz koji se nudio u udžbenicima. U tom prikazu se znanost prikazivala više manje kroz gotove teorije. Kao da su znanstvenici dolazili do gotovih rezultata u mah. Nije se tu pretjerano pažnju poklanjalo samom procesu, svim onim stramputicama kojima su znanstvenici dolazili do nekakvih konačnih rješenja. Osim u obliku pojedinačnih anegdota, sama osobnost znanstvenika je bila više manje zanemarena. Takva slika je u stvari pretpostavljala nekakav kumulativni razvoj znanosti. Posao znanstvenika je promatranje, oni otkrivaju zakone i dolaze do stanovitih teorija. Buduće generacije dobivaju te teorije i nastavljaju proces razumijevanja same znanosti, razumijevanja same prirode i razvoja same znanosti. Pogledamo sad jedan primjer na kojem je vidljivo kako razvoj znanosti nije baš tako linearan. U današnjim udžbenicima iz kemije vjerojatno se
pretjerano pažnje ne poklanja flogistonu, niti kemije elemenata kakvu ste mogli imati, koja bi proizlazila iz aristotelovskog razumijevanja elemenata, odnosno iz toga da elementi dijelimo na vodu, vatru, zemlju i zrak. Pogledajte sad jedan kratak video u kojem se opisuje kako Lavoisier dolazi do kemijskih elemenata. Pokušajte odgovoriti na sljedeće pitanje. Što je to flogiston? Zašto je odbačeno objašnjenje gorenja pomoću flogistona? I u čemu se sastoji bitna razlika flogistonske kemije i kemije elemenata? Razlika između flogistonske kemije i kemije elemenata, između geocentričkog i heliocentričkog sustava, ne može se prikazati kao jedan kumulativni niz razvoja, već prema strukturi znanstvenih revolucija Thomasa Kuhna, tu se radi o promjeni paradigme. Sam Kuhn smatra da se struktura tih revolucija može prilično lijepo schematski prikazati, tako što postoji nekakvo razdoblje predznanosti, odnosno razdoblje kada znanost još nije dosegla svoju zrelost, u kojoj postoji više paradigmi koji nisu baš pretjerano efikasne, s kojima se ne uspijeva doći do jednog suvislog i zadovoljavajućeg odgovora. No kada se pojavljuje prva paradigma koja će dovesti do revolucije, do korijenite promjene, nakon nje slijedi faza normalne znanosti. U toj fazi normalne znanosti u kojoj se primjenjuje ta opće prihvaćena paradigma, polako se počinju pojavljivati i stanovite anomalije. Anomalije su sasvim normalna stvar, vidjet ćete kasnije u toj fazi, no one s vremenom dovode do krize znanosti, koje opet iziskuju jedan revolucionarni preobrat, nuđenje nove paradigme i povratak ponovno u fazu normalne znanosti. Dakle, jedno od značajnih razdoblja u svakoj znanosti je razdoblje normalne znanosti. To je razdoblje u kojem vlada jedna paradigma. Što je to paradigma? Pa paradigma je onaj temeljni, opće prihvaćeni okvir principa, metoda, načina gledanja, to je neka disciplinarna matrica koja određuje koje su to metode prihvaćene, koja su to pravila koji znanstvenici poštuju, procedure, na koji način su, ili koji su kriteriji odabira uopće onoga čime će se znanost baviti. On će reći da postoje četiri glavne komponente te disciplinarne matrice, poput simboličke generalizacije, poput odabira modela, sustava vrijednosti i uzora i sl. Dakle, sve to, ta paradigma određuje kako se znanstvenici znanošću bave na dnevnoj bazi. To je znanost u kojoj se rješavaju zagonetke. Slijede se pravila i na temelju tih pravila dolazi se do rješenja. Za vrijeme primjene te jedne dominantne paradigme pojavljuju se anomalije, kao problemi koji se na neki način odupiru u tome da ih se riješi s postojećom paradigmom. Kuhn smatra kako su te anomalije sasvim normalne, no s vremenom se one gomilaju i dovode do stanovitih problema. Zato kako izgleda prema Kuhnovom razumijevanju bavljenje znanošću u vrijeme normalne znanosti, pročitajte jedan kraći izvod iz Kuhnovog dijela Struktura znanstvenih revolucija, u kojem ćete vidjeti čime se to znanstvenici bave u razdoblju normalne znanosti. Izvucite dakle iz samoga teksta što je to čime se znanstvenici bave u razdoblju normalne znanosti. Tekst se nalazi na poveznici. Kao što smo rekli, to razdoblje normalne znanosti je ono u kojem se povremeno pojavljuju anomalije. Dakle, nekakve pojave koje se odupiru tome da budu riješene postojećom paradigmom. Te anomalije su uobičajeno normalne, no s vremenom se one povećavaju. Sve to može dovesti do krize znanosti, gdje se polako prepoznaje kako postojeća vladajuća paradigma nije djelotvorna, odnosno kako postoje problemi koji se ne mogu riješiti s postojećom paradigmom. Pojava sve većeg broja anomalija koje se pojavljuju u razdoblju krize znanosti, odnosno krize postojeće
prihvaćene paradigme može dovesti do revolucije, odnosno revolucionarne znanosti. Revolucija označava pojavu nove vitalne paradigme koja će uspjeti odgovoriti na pitanja koja nisu bila rješiva u okviru postojeće prihvaćene paradigme. Ovdje tu se pojavljuje suživot dviju paradigmi u isto vrijeme. Pri čemu je zanimljivo kako Kuhn pretpostavlja da zastupnici tih različitih paradigmi u stvari žive u različitim svjetovima. Što ste imali priliku već vidjeti u prethodnom tekstu zadatku koji ste samostalno čitali, da se tu radi o nesumjerljivosti paradigmi. Odnosno, Kuhn negira mogućnost odmjeravanja suparničkih paradigmi na temelju mjerila i opisne primjerenosti. Ono što on predlaže da se pobjednička paradigma ipak tu na neki način konstruktivnije ili konstruktivno odnosi s anomalijama koje su dovele do krize. Ovaj svoj stav o nesumjerljivosti s vremenom će pomalo ublažiti. Ta nova vitalna paradigma može dovesti do ponovne obnove normalne znanosti. Ovime se na neki način završava proces razvoja znanosti koji kreće od revolucije preko jedne dominantne paradigme koja dovodi do normalne znanosti, anomalije, preko anomalije do krize i ponovne revolucije i nove paradigme. Što pokazuje prema Kuhnu kako se u stvari dešava razvoj znanosti. Za kraj, kako biste provjerili svoje razumijevanje i ponovili što ste naučili u ovoj lekciji, probajmo govoriti i riješiti sljedeće zadatke. Pronađite po jedan primjer različitih paradigmi u nekoj prirodnoj i društvenoj znanosti. Opišite kako je to došlo do pojave te nove paradigme. Koje su anomalije starih paradigmi ili paradigme dovele do promjene paradigme? Po čemu se ta nova paradigma razlikuje od nje prethodne paradigme? Ovdje se nalazi literatura korištena za izradu ove video lekcije, a ujedno može i korisna vama za dalje razumijevanje ovih problema. Hvala vam na pažnji. Doviđenja.